Muška pjevačka skupina Bače, domaćini iz Tenje, će sada ponovo na pozornicu zajedno sa tamburaškim sastavom Slavonski Bećari. Bače će sada malo bolje zvučati. Bolje će pivati, došao im je voditelj Vladimir Delić pa da im pomogne malo, jel? Pa će onda pjesma bolje zvučati. A pjevat će pjesmu Kosac, autor ove pjesme je Josip Valentić koji je član Bača. Evo ih. Ja bih se želio zahvaliti domaćinima, molimo jedan aplauz za domaćine.